Srbijanske vlasti usvojile su novi zakon o kulturnom nasljeđu Republike Srbije, kojim svojataju dubrovačke književnike, ali i cijelu dubrovačku književnost, pod izlikom kako pripadaju i hrvatskoj i srpskoj kulturi. Na sve oštro reagirao i dubrovačko-neretvanski župan Nikola Dobroslević, koji je sazvao konferenciju za medije kako bi poslao oštru poruku u kojoj ističe kako ovakav potez smatra novom uvredom gradu Dubrovniku, ali i cijeloj županiji. Naime, tim zakonom kojim se svojataju dubrovački književnici, zapravo se potvrđuje velikosrpski projekt koji očito nije zamro ni kod ove vlasti u Srbiji. Velikosrpski projekt koji poseže za hrvatskim prostorima, u ovom slučaju Dubrovnikom. 90-ih godina porazili smo velikosrpski projekt, kako na ovim prostorima, tako i u cijeloj Hrvatskoj. Pa župan dodaje kako je Dubrovnik uvijek bio i ostat će isključivo hrvatski. Poruka srbijanskim vlastima da se okane čorava posla, posezati za tuđim kulturnim blagom, za tuđim teritorijima, neće u tome uspjeti i bolje da to ne rade. Cijeloj situaciji ne pridonosi ni činjenica da je još prije nekoliko tjedana Srbija s Republikom Srpskom započela priču oko izgradnje zračne luke Trebinje na samo 8 km od rijeke Omble. Pa projekt zračne luke Trebinje zapravo se uklapa u velikosrpski projekt, jer nikakvog drugog racionalnog objašnjenja za takav projekt nema. Osim ako to nisu evo neke ideje kao što su ove da se Srbija treba proširiti na neke prostore koje ona zamišlja svojima. Dobroslević dodaje i kako se može reagirati tek kada se nešto i dogodi, no ne i unaprijed. Zbog toga što naravno države i ne moraju drugim državama predstavljati svoje prijedloge zakona, mi smo već na prvi pokušaj nečeg ovakoga reagirali ovdje iz Dubrovačko-neretvanske županije, a reagirala je tada i vlada Republike Hrvatske, a to je bio također jedan dokument u kojem se proglašavalo Dubrovnik za kulturni, mislim da se tako zvalo, srpski kulturni prostor. Mi smo također tada upozorili da je to neprihvatljivo. Međutim, iako druge države imaju puno pravo raditi ono što same smatraju pravilnim, župan ističe kako im to ne otvara put prema Europi. Ipak dodaje kako je teško procijeniti konačni ishod ove priče. Mogu samo reći da je Dubrovnik hrvatski, da će ostati hrvatski i da mi nećemo dopustiti nikome, pa ni vladi Aleksandra Vučića, da stavlja prste prema ovom dijelu hrvatskog prostora. Je li još jedan dio srpske slagalice usmjeren upravo prema Dubrovniku samo svojevrsna provokacija ili pak ne, pokazat će vrijeme.